Posljednjih godina zanimanje za umjetnike u gladovanju znatno je opalo, dok se nekoć itekako isplatilo priređivati velike priredbe te vrste u vlastitoj režiji, danas je to sasvim nemoguće. Bila su druga vremena. Nekoć bi se čitav grad bavio umjetnikom u gladovanju. Iz dana u dan njegova gladovanja raslo bi zanimanje za njega. Svatko bi umjetnika u gladovanju želio vidjeti bar jedanput dnevno. Poslije je bilo čak i pretplatnika koji bi danima sjedili ispred malog željeznog kaveza. Čak i noću bilo je razgledavanje, radi jačeg učinka u svjetlu s baklje. Za lijepih dana kavez bi se iznosio na otvorenu i tada bi se umjetnik u gladovanju pokazivao ponajprije djeci, dok bi naime odraslima često predstavljao puku zabavu u kojoj sudjelovahu iz pomodnosti djeca ga širom otvorenih usta držeći se za svaku sigurnost međusobno za ručice, promatrahu u čudo kako blijed u crnom trikovu silno istunjenih rebara, prezirući čak i stolac, sjedi na rasutoj slami. Kad pristojno klimajući uz napregnut osmijeh odgovara na pitanja, pa i pruža ruku kroz rešetke, nudeći svoju umršavljelost gledateljstvu na opip, a onda opet tone u sebe, ne mareći više ni za koga. Čak ni za njemu toliko važne otkucaje sat, jedinog namještaja u njegovu kavezu. Gleda preda se gotovo zatvorenih očiju i s vremena na vrijeme iz sićušne čašice uzima pogutlje vode tek toliko da njome ovlaži usnice. Osim gledatelja koji se stalno izmjenjivahu, bilo bi tamo i stražara što bih birala publika začuto uglavnom mesara, koji uvijek po trojica u isti mah imaše zadatak da danju i noću motre na umjetnika u gladovanju, kako ovaj slučajno ne bi putajice ipak uzimao hranu. Ali, bila je to samo formalnost, uvedena da se umiri svjetina, jer upućeni su itekako dobro znali da umjetnik u gladovanju za vrijeme gladovanja ni pod kakvim okolnostima, čak ni pod prisilom, ne bi pojeo ni zaloga, jer to mu je zabranjivala čast njegova umijeća. Dobro večer. Mi ćemo večeras, makar i sami sa sobom, razgovarati o Kafkinim pripovjetkama, o onome što je Kafka značio, što jest za nas, što je Kafkino djelo, što je možda i on sam. Pa evo, dakle da najavim, imat ćemo, nadam se, zanimljive sugovornike, Marijan Krivak, Boško Pešić, Boris Bosančić i oni koji će, nadajmo se, još uključiti. Govorimo o Kafki, a što znači da zapravo pitamo se o smislu njega danas. Moglo bi se reći, a tko još čita Kafku? I što je sa njegovim utjecajem, premda je od Kafke postao pridjev, tako se bar govori, premda je dakle ta besmislenost, ta paradoksalnost postala znamen jednog aspekta našega društva. Pitanje je tko i zašto još uvijek čita Kafku? Odgovor se možda nameće iz jednostavne priče. Priče o suvremenosti, o onome što danas sanjamo. A često smo u zlim snovima, u traumama. Pa evo, pričati o Kafki znači pričati o problemima modernog društva, jer je on to anticipirao. Anticipirao je, dobro znate, priču o metamorfozama ljudskosti u životinjstvo, ali bome i u strojeve, o ustrojenom društvu koje je danas itekako odmaklo u onome što to zlo metamorfoziranje je bilo. Dakle, Kafka nam otvara jedan svijet. Svijet koji čujemo, osjetimo kroz san. Nedavno sam čuo ovakav san. Napada me virus.
postao je velik. Postao je dvoglavi zmaj. Obuzeo me. I ja sam postao virus. Krećem se. Ali kako se krećem? Nije mi jasno. Levdim. Virus me obuhvatio. I danas zapravo postajemo životinja, a postajemo i stroj. Od onoga što je Kafka kritizirao, birokracija, odnosi koji sve više postaju tehničkima, danas smo itekako to apsolvirali u smislu da smo zaista dosegnuli razine koje vjerojatno niti on u svojim parabolama nije baš mogao sa takvom žestinom pretpostaviti. Znači, Kafka je tu. Pa idemo malo razmišljati o Kafki. Evo, ja ću, kako rekao, započeti naprosto s ovom pričom koja kroz maskiranje kaže problem sa nama se dobro vidi u onome što je Kafka bio, što je Kafka postajao. A Kafku interpretiraju različito. Tako ćemo i večeras čuti različite pristupe, koji pristupi zapravo mogu biti i psihoanalitički i biografski. Pa, neko tvrdi da je tražio Boga, netko tvrdi da je tražio revoluciju, neko tvrdi da je naprosto tražio ništa. Bitak i ništa, to je okvir u kojemu se Kafka pronalazi. Pronalazi se i u svome gradu. Kafka je iz Praga, a Prag je zapravo mitsko mjesto. Mitsko mjesto u kojemu se Njemstvo dotiče sa jednim specifičnim, razvijenim kulturnim slavenstvom, jer je češka književnost i toga vremena, dakle početka 20. stoljeća, zaista bila jedan iskorak kojeg su doduše Njemci gledali sa strane, gledali ukalupljeno, gledali nadpovijesno u smislu da je već unaprijed zapravo bilo poznato mjesto, mjesto ispod. Tako i Kafka sebe doživljavao na način da je imao stanoviti problem. Problem u pronalaženju, kako u Njemstvu, tako u ovome što je češko, pa onda židovsko značilo u njemu. No, što je činio? Činio je, kaže on, pokušaje slobodovanja i samopronalaženja u Klopci. Klopka je jedno dobro mjesto u kojemu možemo prepoznati Franca Kafku. U jednom pismu Oskaru Polaku, Kafka je kazao da njega, a očigledno i njegovog prijatelja, dragi moj Oskar, kaže Kafka, uhvatile su nas mamine kandže. Te majčinske kandže su kandže rodnoga grada. One ne daju ni tebi, ni meni, zapravo da se otrgnemo. Poezija i književnost su onda postali nekakvo sudbinsko mjesto iz koje se može sublimirati ta slijepa ulica, uzdignuti se iz jednog, evo, pretpostavljenog mitskog središta vlastitog života, da se ono tajanstveno, ono skriveno pokaže i da se obasja nelagoda. Nelagoda koja nas pronosi. O Kafki bih rekao sljedeće. Dakle, pored toga što je Prag u svojoj problematičnoj obuhvatnosti, u svojoj tražiteljskoj perspektivi identiteta bio, Kafka je sebe uvijek određivao kroz jedan moment otpora. Otpora, naravno, situaciji koja se iz tradicije pokazivala kao žudnja, ljubav, romantičnost, što traži ispunjenje i sl. Čovjek je imao, budimo iskreni, stanovitih problema u smislu pronalaska sebstva. Koje sebstvo smještao je, svima je to poznato, u ovo, što je mjesto za gamad, kao što je jazbina. Dakle, postojanje nečim drugim, koje postojanje zapravo priziva neljudsko i tako slično. No, Kafka je nama zanimljiv ako ga ne čitamo tek reducirano, književno u smislu nekakve mainstream književne kritike. Po tome što nas stavlja u
priču koja redefinira one početke, početke mislenosti. Mogli bismo reći sljedeće. Ako u mislenosti i doživljajnosti krećemo od divljenja ili krećemo od žudnje za spoznajom, istinovanjem i slično, sve to možemo staviti na stranu kad imamo susret sa piscem ovakvoga habitusa. Kafku pronosi nelagoda. Nelagoda koju osjećaš pred zbiljom. Nelagoda koja ti kaže, a šta s ovim životom? Kako se izmjestiti? Kako dakle opstati u njemu nakon proživljenog hladnog iskustva, bitka i ništine? Dakle, Kafka je mislilac, pisac, umjetnik, stvaratelj, kako god hoćete, koji ima filozofsku književnost, nazovimo je tako, za naše potrebe, ali odmiče se od bilo kakve topline drugoga, sentimentalizma, od pronalaženja dakle, nekakvih okvira u kojima zajedničkost i ljudskost jesu progovarale. To je bilo razdoblje u kojemu smo se poigravali kao civilizacija sa daljinom, sa otuđenošću, sa raskolima, sa naravno rušenjem jednog svijeta i otvaranjem perspektiva drugog svijeta. U tim perspektivama imali smo problema. Imali smo problema kao ljudi u 20. stoljeću, svi to dobro znamo, sa tim kako preživjeti iskušenja novog doba. Očigledno da je Kafka dakle, u ovoj igri blizine i udaljenosti, pri čemu on naprosto ne bira, nego jest. Onaj koji stoji sa strane i tu nelagodu uzdiže u način kako gledati na stvari. Od te i takve nelagode do niza drugih aspekata. Kafka nam pokazuje zapravo kako se pronaći u jazbini, u društvu koje je ustrojeno. No, nažalost, odgovor, a kako se pronalazimo s Kafkom, nije tako romantičan, nije tako radostan, nije tako prosvjetiteljski. On nosi onaj veliki anti-moment, koji anti-moment otvara te zaglušne prostore ništine. Kako u konačnici Kafka prevladava tu i takvu ništinu? Mogli bismo se pozvati možda na ono što on, naravno, u prvom i bitnom smislu jest bio. On koji je rekao ne ocu, premda se koristio njegovim imetkom, rekao je ne ocu zato što me gušiš, rekao je ne društvu, zato što ne pronalazim odnose u tom i takvom društvu, koji odnosi su dakle već nagrešeni, pa, kako sam na početku ustvrdio, to je autor koji je anticipirao redukciju odnosa ljudskosti na tehničke odnose, ali i na svakovrsno gubljenje. No što Kafka zaista čini? To je ono što nas zanima i o čemu će moje kolege govoriti, a to su momenti istinskog bivstovanja u mišljenju i pisanju. Kafka kaže, pisanje je slatka, čudesna nagrada. Ali za što? U noći mi se s jasnoćom djetinje zorne nastave razbistrilo da je posrijedi nagrada za služenje đavlu. To predavanje mračnim silama, oslobađanje prirode isputanih duhova, upitnih zagrljaja, u što god da se dolje još moglo odvijati, a da gore o tome ništa više ne znamo, kad na sunčevom svjetlu pišemo priče. Možda postoji i drugčije pisanje, ali ja poznajem samo to. Noću, kad me strah ne pušta da zaspim, poznajem samo to. Tu, u ovim riječima, dakle, blista mračnost pojma, straha, kojeg sam zalijepio uz pojam nelagode. Ako ovakav uvod baš i nije nešto svjetlo radostan, da se cinički osvrnem na ono što nam slijedi, a to je dakle orijentiranje u zbilji odnosa koji su u mnogome
danas zapretanje, a pozivom na ovakve mislioce koji kazuju, upitaj se, koja je tvoja mogućnost u nemogućnostima koja jesi? Ako dakle, možda uz Kafku imamo prilično jasnu ideju da si sam i da je prvenstveno i samo do tebe da radiš na svom putu koji mora biti tvoj put. Taj moment samoće i samotovanja je nešto što bih nadodao kao sljedeće. A to ću staviti u kontekst priče o pripovijeci koju ste malo prije mene slušali. Umjetnik u gladovanju je pripovijetka koja zapravo otvara jednu fantastičnu perspektivu usporedbe sa onim što je značilo gladovanje, dakle ne post, nego gladovanje kroz povijest, pa onda danas, ali evo, prizvaćemo i Nietzschea, prizvaćemo možda asketsku tradiciju da si kažemo sljedeće. Ako Kafka u pripovijeci, umjetniku u gladovanju, opisuje artista koji dolazi pred ljude u jednoj cirkuskoj situaciji i tamo tvrdi, pa znate, prije se moje umijeće, ova umjetnost gladovanja cijenila, a danas interes je izgubljen. Nego stavite me blizu životinja, zanimljivih životinja koje će privući pozornost gledateljstvu. Jer tek na taj način gledatelji će zadržati interes. Gledatelji će zastati i možda shvatiti do čega je meni stalo. Do čega je pak stalo tom umjetniku u gladovanju Kafke, vrlo je zagonetno, zakučasto. Recimo nešto sada o toj temi. Razmišljamo dakle što je gladovanje. Pa možda, ako je potrebno, proširimo to i na spomenuti pojam posta, koji doduše nosi religijski prizvuk. No, gladovanje je bila uvijek praksa, koja je praksa u smislu askeze, askeza znači vježba, jest stajala tamo gdje se nešto od sebe trebalo učiniti. Gdje si dakle ti, onaj koji kazuje, želim postati nešto više, želim se sabrati, želim dakle biti, kršćani su u 13. stoljeću govorili super homo, budisti i džajnisti su prije Krista govorili o tome biti više nego čovjekom. No, uvijek je postojao cilj. Ako bismo dakle pričali o askezi i gladovanju, samo u ovom kontekstu, znači prizivanja tog pojma, pa da dođemo do samog autora Kafke, povijesno uzevši, taj pojam nas je uvijek upućivao na smisao onoga što je duhovnost. Duhovnost je, recimo to sada ovako skraćeno prvoloptaški, zavezati usta i zavezati crijeva. Iz ovog zavezati usta dolazimo do unutrašnje tišine, do tihovanja koje, kako znate, obuhvaća onaj prekrasan pojam meditacije. A zavezati crijeva isto je tako bitno. Bilo je uvijek važno moći se suzdržavati. Ako niste znali, Platon je prije nego što bi započeo pisati svoje djelo, jedan dan provodio u gladovanju. To je bio način kako su živjeli. Oni koji su imali poveznice sa tim, nazovimo ih za kraj, dakle, tradicionalnim duhovnim asketološkim praksama. Što radi Kafka? Da li je Kafka u priči o gladovanju zapravo onaj koji nas kao asket poziva na to da nešto učinimo od sebe? Naglašavam, Kafka je tu krajnje zagonetan.
postoji jedna rečenica koja je prestrašna pri kraju te pripovjetke, kada razgovara sa jednim opslužavateljem u cirkusu koji mu se primiče, koji ga kontrolira, koji ga nakon 40 dana želi pustiti iz tog kaveza jer je prošao neki zadani rok, jer je odradio svoje, umjetnik u gladovanju reći će tamo, ali vi mi se ne trebate diviti. Kazat će to gledatelju, čovjeku koji želi izraziti neku vrstu oduševljenja. Ne. Kafka, dakle, ustvrđuje, odmaknimo se od divljenja. Tu se možemo nadovezati na onom priču o nelagodi, na priču o naprosto trajanju, koje trajanje dotiče pojmovni par koji sam ovako provizorno uveo u smislu bitka i ništa. Jer budući da izostaje divljenje, budući da izostaje i pokret prema naprijed, budući da gladovanje završava u toj pripovijeci sa smrću umjetnika u gladovanju, Kafka nam se pokazuje kao autor koji je zaista specifično žestok. Za kraj ću vam navesti dvije usporedbe. Gotovo je izlizano spominjati se Nietzschea u priči o ovakvim temama. Još češće Nietzsche se nekad stavlja u kontekst kako čuvenog nihilizma, tako i drugih povezujućih aspekata sa, evo, i Kafkinim imaginarijem. Doduše, Kafka nigdje ne spominje Nietzschea koliko ja znam, što je krajnje neobično. Ali čak i Nietzsche, nakon što proglasi smrt Boga, ima prekrasne leitmotive o tome da božanstvenost možda ipak nije umrla, da su i te iluzije o smrti i nestajanju, dakle nekih projekcija, vrijednosti, ideala, nešto što se sačuvalo, nešto što će trajati, nešto što se obnavlja. Čak i Nietzsche, dakle, kako znate, misleći radosnu znanost i misleći nove svjetove, unosi, ja bih rekao, to božanstvo, božanstvo svjetlonosno, koje Kafka kao noćni pisac, kao šišmiš, zapravo ne želi i nema. Nietzsche jest asket ili filozof askeze, to jest priča o postojanju, nečim što još nisi. Kod Kafke, dakle, leitmotiv gladovanja završava krajnje zakučasto neobično. U tom smislu, dakle, za ovaj uvod, koji će uvod sada nadrasti, ovu prvu orijentaciju, a to je orijentacija koju, da ponovim, sam odredio preko pojmova. Nelagode, smrti, ništine. Tu i takvu orijentaciju nadajmo se da možemo vidjeti osjenčano, prošireno iz sljedećih izlaganja. Pa ćemo o tome malo porazgovarati. U tom, dakle, duhu, u toj nadi, budući da se Kafku može čitati, kako rekoh, raznovrsno, malo ćemo slušati kolegu Marijana Krivaka. Krivak će doživjeti Kafku kroz priču o ultimativnom realizmu. Kroz ono što mi jesmo, što mi iskusujemo. Kolega Marijan, izvolite. Zahvaljujem, Željko. Evo, mogu parafrazirati tebe kako ti često govoriš drugima i što mi se uvijek jako sviđa. Bilo je lijepo slušati te i taj napor slušanja toliko danas nama svima
nedostajači i nedostajući zapravo, jest nešto što je odmah namah povezivo s time kako ja i zašto ja danas čitam kafu. Jednostavno, u ovoj pustoši ili ono što se u Matrixu zove Desert of Real, dakle, pronalazim jedan osebujan realitet, taj realitet koji jest vezan uz ono što je najavljeno na neki način za ovu našu priču. Pisanje slobode, kao sloboda pisanja, a što sve nas koji se bavim ovim zanatom, koji je danas poput umjetnika u gladovanju nešto, s obzirom na interes javnosti koje postoji prema ovome čime se mi bavimo, zapravo jako prispodobiv. Ko još danas čita? Pa onaj tko misli, onaj ko piše, taj danas čita, taj danas ima sposobnost slušati druge, onda iz toga se razvija i ta interakcija, taj neki odnos koji ne mora biti striktno strukturalno društveni, nego prijateljstvo srodnih duša. I mi koji smo se ovdje danas okupili vjerojatno jesmo prijatelji i ako se smijemo tako laskati, u skladu smo duša na neki način s onime što nam Kafka poručuje. Dakle, što znači pisati? Čitao sam mnogo interpretacija u vezi s tim pitanjem, posebično u vezi naravno sa Kafkom. Jedna od najboljih je naravno od mog dragog prijatelja Žarka Pajića, koji na neki način sumira cijeli taj napor. Ali i radost. Pisanje je zapravo borba za opstanak čovjeka i spas njegove duše. Posljednja šansa da se obnovi taj impuls onoga što mi jesmo. I ovo što je Željko zapravo spominjao, to postajanje životinjem naspram stroja, aparata koje nas sa svake strane guši, koje nam ne da diše, je što zapravo? Anima, životinja, na neki način duša, istina se nalazi u očima psa u koje gledamo netremice. U njemu vidimo dušu. Šta to zapravo znači? Odalečujući se od ove tehnoznanstvene, informacijsko-komunikacijske paradigme ili onoga što se naziva tehnosferom, opet iz sličnih izvora, zapravo mi težimo prema slobodi. Ah, kako to solemno zvuči, sloboda. Šta uopće znači za nas koji mislimo, koji čitamo, pišemo, razgovaramo o tome što znači sloboda? To je jedan težak pothvat, gotovo neizvediv. Mission impossible. Zašto slobodu tako teško možemo uopće pojmiti, pa onda se nekako prikrasti u njenu blizinu i postati slobodnim, što bi bio krajnji cilj, gotovo, rekao već, nemogući cilj. To je težak pothvat, ali vezan je uz odluku. Odluku da se, da se bude neovisan kao Kafka. Kafka istražuje, dubi tu bestemeljnost slobode. Ima više vidova kojim Kafka participira na čemu? Na zajedničkoj stvari mišljenja i umjetnosti. Ako Kafku percipiramo kao umjetnika, onda, naravno, što je već spomenuto, njega percipiramo kao umjetnika koji misli. To je jedan istinski napor koji zahtjeva ni više ni manje nego cijeli život, cijelu egzistenciju. Mi znamo ove trivijalne podatke iz njegovog života koje su ipak indikativni, dakle da on živi jednu egzistenciju, dakle birokratskog činovnika u osiguravajućem zavodu,
i žudi samo za tim trenutkom da zalupi ta vrata, da ode u svoj prostor, temeljne samoće, kako bi rekao Maurice Blanchot, dakle temeljne samoće gdje će biti slobodan da se posveti toj konačnoj predanosti. Dakle, Blanchot tu navodi, dakle, samoća, sloboda i treće S, ultimativno smrt. Ne smrt u doslovnom smislu, dakle, onoga čega se u kolokvijalnom poimanju strašimo. Da, nelagoda. Nije to nelagoda u kulturi freudovska. To je nelagoda, tjeskoba, zapravo, ili traumatska svijest o egzistencijalnoj nesreći pojedinca i zajednice koja se pokušava izliječiti pisanjem. Pisanje je prostor slobode koje je moguću samoći i koji nužno završava, naravno, u smrti. Nema odvojenosti mišljenja i umjetnosti. A Kafkin, suvremenik, ne samo u doslovnom smislu te riječi, dakle, da se godine njihovog mišljenja i djelovanja poklapaju, Walter Benjamin će izreći jednu misao koja je jako važna, a koja govori o tome da se Kafkina umjetnost, Kafkina književnost ne treba razmatrati ni s jedne strane teološki, dakle transcendentnim, dakle primjesama, niti psihoanalitički, dakle sa realitetom onoga što cjelokupna struktura ljudske osobnosti znači za nečije pisanje. A Walter Benjamin kazuje da Kafka zapravo otkriva to navlastito poimanje jezika koje ga smješta, situira u otkrivanje trećeg puta između zemlje očaja i židovske zemlje, obećane zemlje, Kanana, zemlje nade. Ta treća zemlja jest zapravo sadržana u jeziku. Šta zapravo za Kafku znači jezik? Demonska moć stvaranja novih svjetova. Kako smo na neki način sebi zadali u smislu nekog putokaza to da se danas bavimo Kafkinim pripovjetkama, dakle, već navješujem jednu možda i drugu temu o kojoj će vjerojatno biti danas govora, a to je da je to zapravo, pod navodnim znacima, mala ili manjinska književnost. Naspram drugih formi kojim se Kafka upućivao u neodvojivu vezu mišljenja i umjetnosti, dakle naspram eseja, dnevnika, pisama, već smo čuli čuveno pismo ocu, tri velika romana koje stoje kao bastion romaneskne književnosti 20. stoljeća, dakle Proces, Dvorac i Amerika, stoje pripovijest ili pripovijed. Što je jako zanimljivo, dakle, Kafka je u tim pripovjetkama pokušao gotovo pa impulzivno uhvatiti taj moment slobode. Slobode u kojoj će, dakle, gotovo u dahu ispisati tu sliku mišljenja, jer često se tako i prema Benjaminu, tu su srodni. Način njegovog razmišljenja povezuje s ovim što nazivamo sliku mišljenja i gotovo u dahu, do samo iscrpljenja, ispisati ju. I zbog čega danas možemo sebi objasniti da su mnoge njegove pripovijesti ostale nedovršene, pa tako i Proces nikad nije bio, to vjerojatno znate, namijenjen objavljivanju. Znate već priču o Maxu Brodu nakon njegove smrti i svemu tome. Niti poredak poglavlja u Procesu nije bio zamišljen vjerojatno tako, to je Brodovo, dakle,
uredničko djelo, zamak se prekida, ono, rez. Amerika je sama po sebi, po svojoj strukturi, nedovršiva. Međutim, pripovjetke, kad uspiju u punom smislu te riječi, onda je to što je maestralno, što je ingeniozno, zastrašujuće. S jedne strane govorimo o Kafkinoj umjetnosti na tradiciji onoga što Njemci zovu das Erhabene, dakle uzvišeno, sublimno. S druge strane, naravno govorimo o onome što Njemci zove das Unheimliche, što znači čudovišno, zastrašujuće. Ne, Kafka nije nikako neki fantastički pisac, netko ko izmišlja priče o pretvaranju ljudi u životinje, u ih formi priča iz pozicije životinje, prigodice, krtice u jazbini ili pjevačice Jozefine iz pozicije mišice i tako dalje. Ne, radi se o tome da je to pretvaranje, bivanje životinjom, zapravo ovaj moment, što ga je kolega Željko već nagovijestio, otpora toj duboko nehumanoj, čudovišnoj zbilji koja se ne može drukčije oduprijeti nego pobjeći u te svjetove, zapravo sam sebi stvoriti te nove svjetove i tražiti, ako hoćemo govoriti ovim kabalističkim možda rječnikom, mesijanski duh nadolazeće zajednice, gdje u biti jezik. Jezik je prostor slobode. U najavi ovoga što ću pričati, na neki način spomenuo da je Kafka prorok. Ne, možda nije prorok u onom najdoslovnijem smislu te riječi kako to tradicionalno mi doživljavamo i pojmamo. Međutim, ta luciferska moć za mišljenja, tih slika mišljenja, nas je otvorila prema dvije katastrofe 20. stoljeća i sada 21. stoljeća koje nasljeđujemo, dakle koje se otvaraju pred populacijom koje on etnički, vjerski pripada, dakle pred židovstvom. Pa ima li gdje sablasnije prispodobe o tome nego sa kraja procesa? Međutim, imamo pripovijest u kažnjeničkoj koloniji. Za one koje nisu čitali, dakle, namjernik, uglednik dolazi u neku koloniju, na rubu, provinciju neimenovane države, neimenovanu koloniju, gdje se vrši obred, ritual, bar se tako planira, upisivanje kazne, slova zakona, u tijelo kažnjenika. Dakle, jedan nezamislivi stroj, aparat, dispozitiv, kako bi rekli Foucault i Agamben u leđu. Jedan krvavi pir zakona koji se odvija. Sve to, pa zar nije to najgrozomorniji luciferski zapravo bljesak najave holokausta? Iako možda nije najprimjereniji izraz za sve ono što se Židovima dešavalo u Auschwitzu i drugim logorima smrti. I s druge strane, i taj stroj, ta mašina je zapravo dijelom ove tehnosfere, ove umjetne inteligencije, umjetnog života, koja je očito naša izvjesna budućnost. Nemamo dalje od toga. Nemamo budućnosti ako ju ne zamišljamo zapravo slobodno, filozofski, umjetnički, dakle, promišljajući gotovo pa utopijski mogućnosti drugih, dakle, opcija za spas naše duše, koje smo rekli vezana je uz pisanje. Sloboda je bestemeljna, to je bezdan, tamni bezdan u koji ulazi Franz Kafka. U kažnjeničkoj koloniji to je
zorno, plastički, grafički opisano. U jednoj drugoj pripovijeci, by the way, dakle, radim sa studentima na kolegiju filozofija književnosti i Kafkine pripovjetke, bračni par, Kafka će pronaći na jednom mjestu, dakle, ono za čime žudi, nježnost, bliskost svog bračnog druga, za kojim inače nikad nije uspio zapravo ostvariti tu težnju, dakle, realizirati. U svemu tome, zapravo, dakle, s jedne strane navješuje taj holokaust, s druge strane tehnosferu, a s treće strane gubitak majčinskog elementa, pokroviteljskog elementa, koji ipak na neki način spašava, pa makar i u liku Šekine, mrtve majke mudrosti iz židovske kabalistike, kao tako. Dakle, ono što nas obuzima, čitajući Kafkine pripovjetke, je ono što i nadahnjuje filozofiju. Negdje pri kraju proces sam kazuje, dakle, Jozef K. uzdižući ruke, pružajući ruke prema nekome tko otvara prozor, kao pseto. Ali ostaje nešto što će ga nadživjeti. Što je to? Sram. Stid. I zato je Kafka, unatoč svoje apolitičnosti, jedan od najpolitičnijih autora. On, ovaj korporativni, strukturalni, tehnosferni život, obezljuđeni život, zastrašujući život, nagovještava strahom i stidom pred onim što će doći. Nije li taumazein, čuđenje, zapravo izvor filozofije? Jest, stid i sram je izvor filozofije. Zato ja, evo da sad malo personaliziram cijelu ovu priču, mislim da je Kafka moj suputnik veliki, kojem se ne mogu ni približiti bilo čemu, osim što ovako besramno stavljam se pored njega, u filozofiji otpora svemu tome. Krajnji učinak Kafkine književnosti jest ono najljudskije što nas može obuzeti kad čitamo njegove pripovijeti. Sram, stid. Šta nam Kafka kaže? Možda čak i podsvjesno. Sram vas bio. Pardon. Evo, toliko od mene za sada. Hvala lijepa. Odlično smo čuli ono što jesu pripovjetke, ono što jest ovaj svijet. Hvala ti, Marijane, i dalje ćemo naravno razgovarati. No, idemo malo slušati kolegu Boška Pešića, koji će govoriti o umrežavanju neljudskog kao životnoj matrici, pri čemu će se referirati na jednu zanimljivu pripovjetku i Jazbina. Boško, izvolite. Evo, uz pretpostavku da se dobro čujemo. Hvala Željko. Hvala svima koji su odvojili vrijeme za ovaj današnji razgovor. Neka mi na početku bude dopušteno uz par mojih bilješki o Kafkinoj pripovjetki Jazbina reći par uopćenih dojmova. Jedan od tih uopćenih dojmova kazuje da Kafka svoje misaono književno svjetlo baca, čini mi se, na jedno sasvim uobičajeno umrežavanje. Umrežavanje onoga neljudskog u nama. Sad, problem je u tome što ovo uobičajeno, iako svakodnevno, iako je tu među nama, najčešće nam upravo ono izostaje iz vidokruga. Iz vidokruga nam izostaje, biva nam skriveno, rekao bih čak potisnu. Nije nam poznato kada smo zapali u tu mrežu, nije nam do kraja razvidno kolika je to zapravo zamka, a čitavu tu nelagodu zaticanja u toj mreži pojačava pisanje. Kafkino i kafkijansko pisanje.
ovu mrežu neljudskog za koju prije ili kasnije, ili ako tako hoćemo, kasno shvatimo da joj sami pripadamo, kao što je najavio Željko, mi možemo nju označiti našom životnom matricom, ali upravo s Kafkom bilo bi možda karakterističnije nazvati ju jazbinom. Ono pravo pitanje je što kada nam ono što inače smatramo sudbinom pokaže da je cijeli naš svijet poput takve jedne jazbine. A što je očekivati, rekao bih više od tog svijeta koji je, ako nam je u njemu najljepša, zapravo tišina. Svačajući da nam je duhovno nadzemlje postalo opasno i negostoljubivo, čak, rekao bih, nenastanjivo, mi ulazimo u to podzemlje s projekcijom nekakvog vlastitog skloništa, upravo onako kako se, recimo, gradi logor. Ovdje spomenut. I taj labirint prepun proturječja svojim zamršenim putanjama ipak nas ne vrti u krug, nego nas dovodi pred ono najbolesnije u nama. Ono što je paradoksalno, to da ova životna borba, patnja, strah, krivnja, na kraju ostaju jedini naši oslonci za ono u nama još neozbiljeno na tom našem putu slobode. Ne čudi stoga da ta podzemna čahura u koju, dakle, skladištimo svu svoju bol i strahove, postaje zapravo jedino mjesto koje se još usuđujemo nazivati kakvim takvim domom. Radi se o tome da je bol ta koja svijet sužava do takve jedne stješnjenosti. Prema van to se onda očituje kao stanje anestezije, dakle potpuna jedna neosjetljivost na zbiljsko. I to je sve tako do našeg lukavog umijeća previda svakog zločina koji se događa oko nas i na kraju krajeva u nama samim. To kantovsko pitanje čemu se onda možemo nadati redovito se utapa u vlastitom licemjeru. To je Kafka izvrsno znao prikazati. Upravo u toj pripovijeci jazbina pitanje tko je tu zapravo glavni lik? Zvijer ili činovnik ili oboje ujedno? Kafka zasigurno nije taj koji će tu povlačiti bilo kako, a kamoli jasnu granicu. Ili su to samo ostaci onoga što se nekada u filozofiji s tom jednom uzvišenošću zvalo biće, stvorenje, opet sasvim svejedno. Ako bi bilo po meni dopušteno poigrati se s artističkim nazivljem, mogli bismo reći svjedočimo jednom krivom nazivu, krivom srastanju. Što je dakle manjinsko, odnosno minorno, u Kafkinom dijelu, kako to nazivaju Deleuze i Guattari? Je li to samo traženje puta do neke svoje vlastite riječi? Ili kako to Deleuze i Guattari efektnije kažu, traženje svoga narječja, svoga vlastitog trećeg svijeta, pronalaženje svoje vlastite pustinje? Rekao bih da nije toliko riječ o dijagnozi koliko o neurozi vremena. To je onaj moment, po meni, kada se svijet pojedincu za njegovu nemoć neuklopljivosti osveti tako da ga prepusti njegovoj vlastitoj bolesti koju je isti taj, uzredno rečeno, isti taj svijet izazvao. Od Kafke je, kako to izvrsno kaže Hannah Arendt, mišljenje najvitalniji i najživlji dio zbiljnosti. To mi se čini da nikako ne treba zaboraviti u čitanju Kafke. Taj svaki mislovni događaj za njega je svojevrsno ratište na kojemu se s jedne strane prošlost i s druge strane budućnost međusobno sukobljavaju. Između njih razdrt zatiče se čovjek,
razdiran tim jetkim ugodima obje vremenske sile. Nema tu, rekao bih, nekog pravocrtnog vremenskog kretanja. Taj naš čovjek u pokušaju da na tom bojištu sakupi to što je od njega ostalo, ono je što u sebi objedinjuje i vremensko i vječno upravo na takav jedan paradoksalan i apsurdan način. Kierkegaard je imao utjecaja na Kafku. Ja bih čak rekao, ipak Kafka svojim pismima Brodu nagovještava i Nietzschea, našao sam na par mjesta, čak u onim svojim sirenskim aforizmima prikazuje taj jedan motiv plesa na žici. To je sve paradoks kojega je Kierkegaard i nagovijestio, i to je sve apsurd koje je ukupno smatrao takvim jednim filozofskim kategorijama koje upravo na dobar način izmiču svakoj logici i spekulaciji. Kafka pak proizlazi iz takvog jednog žrvnja apsurda. To na kraju krajeva po meni objašnjava svu tu bizarnost kojoj je i on sam u opisima pribjegavao. Samo u mjeri u kojoj čovjek doista misli, odnosno u mjeri u kojoj je sve vremen, on, kako ga Kafka ispravno naziva, a ne netko, on u punoj zbilji svojega ja uvijek konkretnog bića, on živi u tim pukotinama vremena između prošlosti i budućnosti, kako bi Hannah Arendt rekao. Problem je na kraju krajeva u tome, i tu ćemo se lako složiti kako sa Kafkom, tako i sa Arendt, što čini se mi danas, niti smo opremljeni, još manje spremni za takvu jednu aktivnost mišljenja koja premošćuje taj jaz između prošlosti i budućnosti. Pripovjetka Jazbina posljednje je i nedovršeno Kafkino djelo. Poznato je tek da ga je u pisanju prekinula tuberkulozna smrt 3. lipnja 1924. godine. I kako stoji u zapisu priloženog komentara, sudbina junaka Jazbine zapravo je konačna sudbina pisca. Ja bih započetak pojel. Hvala ti, Boško, na ovom delezovsko-arentovskom tonu i na još jednoj pripovijeci. Podsjetimo se, ljudi. Ne boli Kafka, nego boli život i boli Jazbina u kojoj jesmo. Boli ustrojeni svijet u kojem jesmo. Što u tome još imamo sebi reći? Dakle, to su ova pitanja zbog kojih smo i tu skupljeni. Idemo sada malo još u Kafkin tekst. Slušat ćemo jedan kratki odlomak iz pripovjetke Opis jednog boja. Kolega Dejane, izvoli. Franz Kafka, Opis jednog boja. Jahanje. Lako sam skočio mom poznaniku na pleća, u zaletu, kao da nije prvi put. I lupajući ga šakama po leđima doveo ga u laki kas. Ali on se još malo protivio, toptao nogama i katkada se čak zaustavio. Pa sam ga više puta podbo čizmama u trbuh da ga oborim. Uspjelo je i mi smo došli dosta brzo u unutrašnjost velikog, ali još nedovršenog predjela. Glavna cesta po kojoj sam jahao bila je kamenita i osjetno se penjala, ali baš mi se to svidilo i dao sam da postane još kamenitija i još strmija. Čim bi moj poznanik posrnuo, potezao sam ga uvis za ovratnik, a čim bi zastenjao, boksao sam ga po glavi. Pri tome sam osjećao kako je zdravo što sam izjahao na svjež zrak, a da ga učinim još oštrijim, pustio sam da po nama zapuše snažan, suprotan vjetar u dugim zamasima. Sad sam počeo poskakivati još objesnije,
po širokim plećima mojeg poznanika i držeći se obim rukama čvrsto za njegov vrat, nagnuo glavu daleko unatrag i promatrao raznolike oblake koji su slabiji od mene, tromo plovili vjetru. Smijao sam se i drhtao od tolike odvažnosti. Kaput mi se raširio i dao mi snage. Pri tome sam snažno stezao ruke, tako da sam jasno davio poznanika. Tek kad su mi grane drveća, koje sam pustio da raste uz cestu, postepeno zakrilile nebo, otrijeznio sam se. Ja ne znam, uzviknuo sam bez zvuka. Eto ne znam. Ako nitko ne dolazi, onda ne dolazi upravo nitko. Nikome nisam nanio zla, nitko nije meni nanio zla, ali nitko neće da mi pomogne. Nitko, Nitković. Ali nije to ipak tako. Samo da mi nitko ne pomogne, nitko Nitković bi inače bio zgodan. Ja bih vrlo rado, što kažete na to, pošao na izlet s društvom Nitkovića. Naravno, u brda, kamo bih inače. Kako se ti Nitkovići guraju, te mnogobrojne ruke ukrštene ili spletene, te mnogobrojne noge razdvojene sitim koracima. Razumije se da su svi u fraku. Mi idemo onako, na sunce, divan vjetar vije kroz otvore koje ostavljamo mi i naši udovi. Vratovi se u planini razgoličuju. Pravo je čudo što ne pjevam. U to padne moj poznanik i kad sam ga pretražio, našao sam da je teško ranjen u koljeno. Kako mi više nije mogao biti koristan, pustio sam ga ne baš nerado na kamenju i zviždukom dozvao nekoliko jastrebova iz visine i oni su poslušno, ozbiljna kljuna, sjeli na njega da ga čuvaju. Hvala ti, Dejane. A sad će nam o pripovijeci i o Kafki kao bolu u kojem jesmo govoriti jedan posve iznima neobičan kolega. Kolega koji je u mnogim područjima tako dobar, međunarodno nagrađivan, a evo dotiče se s nama i Kafke. I on je maskiran, a šta, tako je vrijeme. Boris Bosančić, dragi ljudi, govorit će o pripovijeci opis jednog boja, jer postoji legenda da je to prvi tekst koji je Kafka čitao prijatelju piscu Maxu Brodu. I Boris će još malo govoriti o iznimnosti upravo tih ranih Kafkinih pripovijetki. Borise, ja šutim, ti govoriš, izvoli. Hvala, Željko, za riječ. Evo, pozdrav svima. Dakle, moj izbor je pao upravo na ovu pripovijetku koju ste čuli, koja pripada ranim Kafkinim radovima, koja je na mene, moram priznati, isto tako jako puno utjecala. Što reći, pripovijetka je nastala otprilike neki 1903. znači sa nekih 20 godina je Kafka nju napisao, potpuno u eksperimentalnom duhu i pročitao je evo svom novostečenom prijatelju Maxu Brodu, koji će upravo preko ove pripovjetke i primijetiti taj iznimni talent koji je Kafka imao. Što se tiče mojih kolega koji su izlagali različite aspekte Kafkina djela, naravno tema je su pripovjetke, ja bih se posebno dakle osvrnuo na taj njegov mladalački dio i te njegove mladalačke pripovjetke koje nerijetko budu svedene i samo na književne crtice i koje su isto tako djelovale na mene. Znači, Kafka kad piše u mladosti, on zapravo ne izriče samo tu vanjsku nelagodu koju smo čuli da kasnije izriče u ime cijelog čovječanstva, u ime cijelog ljudskog roda, u nelagodu koju je dospjela moderna, nego izriče i tu nelagodu koju unutar samog sebe, nelagodu jednog odrastanja. Znači, tu u prvom redu mislim na nesamopouzdanje koje on je na neki način očitovao od svojih najranijih tih radova u kojima je primijetimo. Od to nesamopouzdanje možemo pronaći u pismu ocu koje je također napisao, istina malo kasnije,
Znači, ta unutarnja njegova nelagoda ja sam prepoznao kao svoju. Čitajući Kafku, Kafkine pripovjetke u to svoje rano doba 20. godina, mogao sam osjetiti ono što je on osjećao. Kasnije sam počeo Kafku doživljavati jednostavno kao mladića. Jednostavno, uvijek sam mislio na njega kao na mladića. On je za mene ostao mladić za vrijeme cijelog njegovog prekratkog života. To možete vidjeti na ovim slikama koje smo vam ponudili, da vidite da zapravo Kafka se ne mijenja. On je jednostavno taj i možda tu istu nelagodu mladosti je uspio na kraju pretočiti u tu nelagodu koju je cijelo čovječanstvo osjećalo u tom dobu moderne početka 20. stoljeća. S te strane htio bih istaknuti da svi ti segmenti koji se javljaju u ovoj, recimo, priči, opis jednog boja koja ima nekih 40-50 stranica, on će kasnije izraziti u svim ovim pričama koje su spomenuli i Željko, mislim i Marijan i Boško, znači i Jazbina i Umjetnik u gladovanju i sve te pripovjetke su kasnije ponijele po meni isti taj znamen ove početne priče u kojoj on govori, ako niko ne dolazi, niko ne dolazi. Znači, ta jedna bezizlazna situacija u kojoj je moderna dospjela, on će to kasnije formulirati i kroz ove druge svoje pripovjetke. Što se tiče samog tog njegovog odnosa prema mladosti, koja je bila tako kakva je bila, i o njoj se isto može čitati u njegovim biografijama, ja bih htio istaknuti jedan poseban segment koji se meni tiče, mog odnosa s Kafkom, je da se ja zapravo s Kafkom uvijek vratim u tu svoju prošlost. Nekako dotaknem te prve trenutke kad sam odlučio se možda malo više baviti književnošću, malo više se baviti filozofijom, malo više se baviti znanošću. Na kraju sam se možda i pretjerano raširio svojim interesima na tim područjima, ali definitivno Kafka me uvijek podsjeti na taj prvi poriv zašto sam ja sam krenuo u to vrijeme pisati, to da izrazim tu nelagodu koju sam osjećao, to svoje isto nesamopouzdanje koje sam osjećao, i s tim u tom smislu meni je pisanje, da se nadovežem i na Marijana, postalo liječenje, postalo je terapija. Dakle, jako je vidljivo da Kafka zapravo u to vrijeme piše, u to vrijeme zamišlja, izmišlja svoje alternativne nekakve identitete. Znači, ovaj gospodin kojeg je on zajahao, kojeg je onda udarao u trbuh, to su opet nekakvi njegovi identiteti, netko on s kim on nije bio zadovoljan, znači u nekakvoj situaciji u kojoj se našao. Tako da taj prostor slobode koji Kafka stvara kasnije u ovim svojim zrelim djelima, on se može osjetiti i u mladalačkim djelima, i tu on zapravo osvaja prostor za sebe, za svoju slobodu da radi što god hoće. On, dakle, pojača vjetar. Dakle, u svom pisanju on malo pojača vjetar, krajolik učini preglednijim ili nepreglednijim. Znači, on je svjestan toga da mu umjetnost to omogućuje. Umjetnost je ta sloboda koja svladava tu nedostatnost, to nesamopouzdanje i taj susret sa vanjskim svijetom koji on jednostavno je teško, uvijek je teško podnosio i uvijek je živio na taj način iskromno. Evo, s tim bih završio. Hvala ti, Borise. Ovo je bilo prekrasno govorenje o pripovijeci, jednoj pa drugoj, govorenje o Kafki i o nama. Znači, idemo malo razgovarati, pa bismo mi vas ovdje pozvali na to da nam nešto kažete. Vi i Kafka, što vama Kafka govori, ovo što smo navodili od nelagode, ništine, novih svjetova, umrežavanja, od prostora u kojima se nešto otkrivalo pa zakrivalo u epohi koja je nagovještala današnju epohu i današnju interepohalnost, jer zapravo ne znamo jel naša kriza donosi novu mogućnost ili nas se zatvara u okvire koji zlosutno kažu tebe nema. Postoji samo doba slike svijeta u kojemu si suvišno zamjenjiv. Pa eto, Kafka i vi, Kafka i pisanje, vi i pisanje. Dok čekamo da se uključite, Kafka je u pisanju rekao i ovo. Ja pišem drukčije nego što govorim. Govorim drukčije nego što mislim. Mislim drukčije nego što bih trebao misliti.
i tako dalje sve do najdubljih tmina, te metamorfoze u ništini koju je proživljavao, i to je Kafka. Kafka je puno toga. A što je Kafka za vas? Eto. A da mi malo šutimo, a da vi malo govorite. Tu je Milijana, tu je Marijana, tu je Daniel, tu je Srećko, tu je Valerija. Izvolite. Milijana, ti je Kafka. Pozdrav svima. Vjerujem da se čujemo. Pa evo, meni je Kafka nekako uvijek asocijacija upravo na već spomenute koncepte samoće, birokracije, odnosno birokracije, kako mi volimo nazvati, ali i ove nelagode koju smo, evo sad, koju smo imali prilike čuti, to pitanje nelagode s jedne strane kao nekakve askeze, odnosno strogosti. Onda se uvijek sjetim i one nelagode u sjedenju u čanu ili nelagode pri gledanju u zid, dok taj zid nestane u jednom trenutku. Ali ovo što si Željko spomenuo, ovaj post i gladovanje, pa onda šutnja kao jedan, možda kao jedna posljedica samoće, ono, ako se ne varam, da je Veljačić još rekao da šutnji zapravo prethodi prvo samoće, ali ne možemo doći do te šutnje dok nismo dostigli to jedno mjesto, jedan prostor samoće. Nekako onda kroz sve to Kafku mogu čak povezati evo i sa tim autističkim idejama, učenjima, ali čak i sa nekakvim jogičkim učenjima. Pa evo, nekako su mi u umu došle ideje o osam jogičkih krugova, gdje recimo Kafka kada govori o askezi, o tim strogostima, o samoći, o šutnji, o nelagodnosti, jer posebno danas je nama ta nekako nelagodnost, nelogičnost, nepredvidivost, to je nešto, pa čak i taj element fantastičnosti je kod Kafke. Mislim da to nama danas sve stvara nekakvu nelagodu, jer mi smo upravo navikli na ovo što je Marijan rekao, ali na tu pravilnost, predvidivost, uređenost, tehnosfere, birosfere, i onda u tom susretu sa nekakvim možda fantastičnim elementima, nepredvidivim, nelogičnim, neugodnima, to je ono što nas izbacuje, izmještava iz te uređenosti. Pa onda kako sam se sjetila da me kako evo podsjećaju na te neke principe, možda jogički, na taj princip jame, nijame, pratyahare. Jame kao nekakvog povlačenja, ograničenja, moderacije, jednostavnosti, možda i askeze. Nijame kao jednog etičkog principa strogosti, jel, tapasa. Ili pratyahare kao tog nekakvog petog kruga koji predstavlja i povlačenje iz tog jednog svijeta naših osjetila. Mislim da je upravo samoća, odnosno šutnja, taj jedan put prema povlačenju. Tako da ne znam, ja kad razmišljam o Kafki, onda obično razmišljam o tim konceptima. Samoća, izoliranost, usamljenost, ali ne onom nekakvom negativnom shvaćanju kako možda to danas svi imamo, ili barem društvo ima tu potrebu to shvatiti kroz nekakvu negativnu priču, nego upravo samoća kao jedno normalno stanje, šutnja kao jedno normalno stanje, ta alogičnost kao jedno normalno stanje. Jer Kafka vrlo često u svojim dijelima, u pripovjetkama, pa i u dnevničkim zapisima progovara o toj samoći i u dijelima tu alogičnost pokušava nekako prikazati kroz kao logično, kao fantastičnost, kao nešto što je normalno. Pa se zato recimo nitko ne čudi ovoga nepredvidivim i fantastičnim događanjima. Ne znam, evo, mislim da Kafka može pomoći da u ovom suvremenom životu koji jest formiran s jedne strane oko ideje individualizma, zapravo nas prisiljava na tu društvenost i zajedništvo. Možda ponekad nam oni možda nisu toliko ni potrebni.
i s tom prisilnom društvenosti i zajedništvom kao da, ne znam, nekako dezintegriraju to naše pravo na samoću i izoliranost. I onda mislim da Kafka nas ohrabruje da tu samoću, tu izoliranost, šutnju i nelagodu lakše prihvatimo. Evo, to je moje nekako promišljanje o Kafki i o onome što nam je on dao. Hvala ti, Milijana. Očigledno da Kafka djeluje specifično na svakoga od nas. Kod tebe otvara duhovnost. A šta bi drugo, znajući tebe, a šta bi drugo i bilo da ti daje zapravo afirmaciju u onome što kažeš da jest duhovnost u pravom smislu. No, Kafka je priča o tome da smo bivši ljudi. Kafka je priča o tome da smo sjene onoga što bi trebali biti. Taj napor nadvladavanja isto tako, makar bio često uzaludan, jest kafkijanski. On koji je postao pridjevom, tako je značajan. Da, Kafka je sve to. Izvoli, Marijane. Evo, hvala. Ja bih se nadovezao ovo što je Milijana govorila, zapravo samoća. Samoća je temeljni zapravo misaoni osjet. Zapravo samoća je privilegija, ja bih rekao. To da uopće možemo biti sami na neki način ne znači da se izoliramo iz interesa za druge ljude, za brata čovjeka ili one koji čine tu našu zajednicu. Međutim, samoća je, u onom filozofskom smislu te riječi, preduvjet slušanja. Koliko mi danas jedni drugi čujemo, koliko mi jedni druge slušamo. Izgubili smo to umijeće. Često volimo slušati vlastiti glas i eho tih naših riječi u praznom, a nismo sposobni slušati druge. Ja bih rekao da je sam taj proces, taj napor čitanja jednostavno jedan oblik slušanja. I onda s time u veze se pojavlja zapravo opet ovaj Benjamin, njega ih ponovo uveo u diskusiju. Zapravo on kazuje, kad se govori o Kafki, što? Govori da Kafkin lik u pripovijesti, njegov anonimni svjedok, pada u mulj aktualnosti kojom vlada ideja napretka. Dakle, u bilo čemu. To imamo u cijelom ovom našem akademskom sustavu. Međutim, ako znamo čitati, znamo slušati, čuti što nam Kafka kazuje, to je ništa drugo i ono što nam kazuje Benjamin u devetoj tezi u svojoj interpretaciji, dakle, Kleove slike, Novi anđeo. To je katastrofa. Sve ovo što nam se zbiva na raznim razinama, ne moramo govoriti sad nešto o pandemiji bolesti, premda je ona sad tu u medijskoj sferi najaktualnija. Međutim, digitalizacija kao takva. Ej, pa zar nije mnogo veća pandemija koja nas okružuje, ova pandemija koja traje unazad desetak pa i više godina, digitalne ovisnosti i digitalne isključenosti, gdje niko drugoga ne sluša. I postavlja Benjamin još jednu tezu, da je Kafka, moramo sebi zamisliti Kafku kao gubitnika, kao onoga koji je poražen. Je li Kafka poražen? Je li on gubitnik? Ne, mi smo gubitnici. Mi smo gubitnici. Hvala ti, Marijane. Evo, dok čekamo još nekoga.
Ajmo malo se pomaknuti, naravno, možemo nastaviti i u ovoj atmosferi, u ovome diskursu, ali na ono što je Kafka kao književnik. Ja bih to rekao bez da se pozivam na mainstream književnu teoriju i slično, nego ću vas samo upozoriti na jedan aspekt, naprosto onoga kako Kafka na meni jest ostavio trag. Usporedit ću ga jer komparacija je najbolja kritika, bar tako reče učitelj Deleuze, sa, tako reći, gotovo bilo kojim zaista velikim svjetskim književnikom. Čak i s početka 20. stoljeća, kad jedan Šandor Maraj i jedan Thomas Mann pišu književnost u kojoj se vidi to propadanje, to mijenjanje, ta zatvorenost, taj pesimizam koji se stavio u zapravo dušu na različite načine, u ljude koji sebe već vide kao bivše ljude. Oni su mnogostruci. Književnost, velika svjetska književnost često pokazuje dušu na vrlo, vrlo različite načine, u smislu da čujemo glasove koji nam kazuju, naravno perspektivno, što šta, koji nam povezuju budućnost i prošlost na opet otvorenosti koje jednostavno svjedoče o književnosti kao, recimo tako, svemu. Iz poezije, iz književnosti, iz umjetnosti, naravno, rodilo se i bitno mišljenje i tako dalje. Hoću kazati, velika književnost za mene je u pravilu orkestar. A Kafka, kao naravno veliki književnik, specifičan je i po tome što je solist. Slušam Kafku, slušam Dostojevskog. Slušam ih baš kao glazbu, uzmimo sad tu sliku. Slušam Kafku, slušam Thomasa Manna i da ne nabrajam, naravno, dalje. Kafka je solist. Imate vi tu i, naravno, puno primjera za kvartet. Imate vi tu puno primjera za različite boje, tonove onih koji nam prenose tu glazbu duha u velikoj svjetskoj književnosti. Ali Kafka je, po mom slušanju, solist. Premda je virtuoz, on je solist. I taj i takav često jedan ton tako boli i tako je specifičan. I u tom i takvom tonu, kažem, meni je vrlo nekad zakučasto, intrigantno, teško staviti ga u priču nasljedovanja koju svjetska komparativna književnost traži. Iznimnost Kafke koja se nekom, naravno, može činiti prisnom, značajnom. Ne moramo svi voljeti Kafku kao onoga tko zaista pogađa u kakvom problemu jesmo. No, kažem, ističem kako je njegova iznimnost i u ovome, što sam naveo kao jednu, evo, svoju usporedbu. Naprosto, Kafka kao književnik, pa evo, Kafka kao, možemo proširiti, filozofski mislilac, filozofski književnik, ako bi to opstajalo, može biti isto tako značajno za pozicioniranje. No, što kažete? Tko će se uključiti još? Evo, ja bih se samo htio reći, dakle, da nekako integriramo sve te prostore slobode koje smo vidjeli kod Kafke. Znači, situacija je nezavidna, ali on nekako spaja, znači, i književnost i filozofiju. Dobro, sad recimo i znanost možemo uključiti u tu cijelu priču i zapravo na neki način navodi sve i filozofi, i književnike, i znanstvenike da se na neki način referiraju na njega. Jel? Dakle, da pokušaju objasniti to naše 20. neuhvatljivo stoljeće. Ali što sa 21. stoljećem? Da li postoji jedan pojam koji bi mogao stati uz pojam koji je Kafka, ne možemo reći uveo, ali na neki način prolongirao, znači poput otuđenja, poput unutarnje nelagode. Da li, recimo, mladi ljudi danas kad čitaju Kafku, da li se mogu poistovjetiti
sa bilo od kojih od tih osjećaja koje on ima u sebi dok je stvarao te djela. Recimo, tipa preobražaj. Nismo čak nijednom spomenuli tu pripovjetku, a mislim da mladi i dalje imaju tu pripovjetku kao lektiru, kao obveznu lektiru koju moraju pročitati. Znači, na koji njih način može djelovati ta pripovjetka? Kako se oni osjećaju? Da li je dovode s nečim, s onim što oni osjećaju u tom trenutku? Fantastično pitanje. Kako Kafka živi danas? Ja bih rekao otprilike ovako, a molim vas uzmite riječ. Nekad Kafka izađe na sunce, nekad Kafka ode u kafić. Mnogi pisci danas jesu konstatirali probleme, dakle, gubljenja u kojima se mi nalazimo. No, često se ta atmosfera ipak omekšava. Često je ta atmosfera takova da ljudi ne zaboravljaju, opet ovako prvoloptaški rečeno, živjeti uz misliti. Kafka je izniman kao lik, ne kao čovjek, nego kao lik i slika mislivosti u tome što je imao tu izoliranost, toliko naglašenom, da je zaista fantastično promotriti njegovo odmaknuće u, kako reče ili Marijan, u bezdanu kojemu se pronalazimo. Danas se često, dakle, ta metamorfoza ipak nekako uzima mekše. Danas biti Kafka, danas misliti s Kafkom, danas izdržati u kafkijanskoj situaciji, mi zapravo često ne činimo. Ne možemo ili nismo. Bar ljudi koje ja poznajem, bar atmosfere koje ja poznajem, iznimno je malo pjesnika koji će, kao, ne znam, Daniel Dragojević, zaista odustati od toga da budu i u javnosti. Osim teksta, osim sebe kao teksta. Evo, spomenuo sam Daniela Dragojevića kao jednog iznimnog, kao jednog, po meni, da se našali možda najduhovnijeg, upravo lika, ne čovjeka, nego lika koji svjedoči o jednoj mislenoj zbilji, koja je zaista okrenuta u samu sebe. Kafkijanska iznimnost je i u toj specifičnoj samotnosti. Pa što nam govori kako biti danas uz Kafku i s Kafkom? Nije baš tako, naravno, lagodno reći. Izvolite. Evo, Željko, ako se mogu uključiti, dobar primjer si naveo Daniela Dragojevića. Općenito nekako stječem dojam da Kafka je jedan od tih i takvih posljednjih ljudi. Kojih ljudi? Takvih ljudi poslije kojih su upravo ostala ispražnjena ta mjesta zbog kojih smo se, dok su bila popunjena i mi, čini mi se nekako lagodnije osjećali, barem po toj nekakvoj temeljnoj orijentaciji da i mi znamo kako nam je. Znači, puno je lakše bilo sa Kafkom vidjeti da nam je i tako kako je on do bizarnosti predočavao to naše egzistencijalno stanje, nego danas, kada izostaje, gdje mi praktički u toj našoj nekakvoj izoliranosti, čini mi se, pokušavamo sabrati te sve nekakve doživljaje, ne samo onoga što jesmo, nego i onoga svega ostalo što nam se događa. Čini se da nema više Kafke, uvijek se tu nekako sjetim i one komemorirane stolice, što je praktički stavljena u parku preko puta Instituta za socijalne istraživanja Frankfurtu sa radnom stolom Teodora Dorn.
Upravo to mi na neki način simbolizira da smo, ono što je Heidegger kaže, napušteni. Prošao je taj, možda prošla je ta valjda zadnja minuta do ponoći. Sad ovo što slijedi, mogli bismo reći kao Marijan Cipra, kao da nas jedan Heidegger može spasiti, kao da nas samo jedan Bog može spasiti. Evo to mi se čini. Da, ali mi živimo, ne zaboravite. Dok živimo, mi smo i u zaokretu. Ja ću za kraj, evo, samo malo uokviriti našu priču, da je bilo ovo lijepo razgovarati o Kafki. No, zapamtimo si sljedeće. Premda smo spominjali pojmove kao što su nelagoda, niština, nestajanja, zatvaranja, premda smo bili često u toj atmosferi koja nas dovodi pred uzmak pred zbiljom, niti filozofija, niti umjetnost ne postoje zato da nas blokiraju, da onemoguće život mišljenja i mišljenje u životu, nego naprotiv. Zbog ljubavi, zbog stvaralaštva, zbog napora da se zaista bude radosno, u taktu, punine, kako reče jedan mislilac, zbog otvorenosti, jest i umjetnost i filozofija i znanost i svaki ljudski, upravo ljudski napor. Zbog toga Kafku treba zamisliti kako nam maše, kako nam kaže, dođi prijatelj, dođi prijatelju, raduj se i stvaraj. Dakle, mi ćemo završiti kako smo započeli. Kolega Dejan će pročitati još nekoliko riječi Franca Kafke. Sve vas lijepo pozdravljam. Živjeli. Oprostite mi svi, šapnu umjetnik u gladovanju. Ali razumio ga je samo nadglednik koji bijaše prislonio uho na rešetku. Naravno, reče nadglednik i stavi prst na čelo da time osoblju naznači u kako je stanje zapao umjetnik u gladovanju. Opraštamo ti. Uvijek sam želio da se divite mom gladovanju, reče umjetnik u gladovanju. Mi mu se divimo, reče nadglednik susretljivo. Ali vi mu se ne trebate diviti, reče umjetnik u gladovanju. No, onda mu se, dakle, ne divimo, reče nadglednik. A zašto mu se ne bismo trebali diviti? Jer moram gladovati, jer ne mogu drugačije, reče umjetnik u gladovanju. Vidi, vidi, reče nadglednik, a zašto ne možeš drugačije? Zato što, reče umjetnik u gladovanju, malo pridiže glavicu, pa usnama napućenim kao za poljubac, da se nijedna riječ ne izgubi, šapnu ravno nadgledniku na uho. Jer nisam mogao pronaći jelo koje bi mi prijalo. Da sam ga pronašao, vjeruj mi, ne bi skretao pažnju na sebe, već bi se najeo kao i ti i svi ostali. Bile su to njegove posljednje riječi, ali još mu se i u ugasnim očima vidjelo čvrsto, premda ne više ponosno, uvjerenje da je nastavio gladovati. A sad napravite reda, reče nadglednik, na što umjetnika u gladovanju sahraniše zajedno sa slamom. U kavez, međutim, staviše mladu panteru. Čak i za najtuplja čula bilo je osvježenje vidjeti divlju zvijer kako se bacaka po kavezu koji toliko dugo ostajaše pust. Njoj nije nedostajalo ništa. Hranu koja joj je prijala donosili su joj čuvari. Čak ni sloboda nije joj nedostajala. Jer to plemenito, svim nužnim do pucanja opskrbljeno tijelo, kao da je i slobodu nosilo sa sobom. Činilo se da se nalazi negdje među zubima, jer životna radost dopirala je iz zvjerkina ždrijela s tolikim žarom da je čak i posjetiteljima padalo teško da joj se odupru. Ali oni se prevladaše, nagrnuše na kavez i više se odatle ne micahu.